Zajedništvom su postigle sljedeće: afirmaciju i uzajamnu pomoć, efikasnu razmjenu kvalitetnih informacija. Ovdje su prisutne žene i iz politike, naše načelnice, zamjenice gradonačelnika, zamjenica župana, iz gospodarstva, menadžerice, na čelu velikih firmi, poduzetnice, obrtnice, predsjednice udruga iz zdravstva, iz kulture, umjetnice, predsjednice suda, ravnateljica bolnice, ravnateljica porezne uprave. U Istri djeluje nekoliko udruženih skupina žena, poslovne žene, udruga Aktivna, udruga Krug. Vesna Plavšić, 20 godina, vodi Zlatne ruke, ustanovu za zdravstvenu njegu. Za svoj rad u petak dobila je županijsku nagradu. Nikad nismo nikome bili ni dan dužni, nikad nismo nikome bili naručivali nešto što smo znali da nećemo moći platiti i što nećemo moći ostvariti. I kažem, to nas, evo, mislim da je zapravo zahvaljujući tome što se tiče u tom gospodarstvu zapravo nas dovelo do toga da smo ostali 20 godina tu na tržištu. U skučenim gospodarskim uvjetima ove žene pomiruju velika očekivanja i male mogućnosti. Želje su im ipak jednostavne. Znamo kako je okruženje, da je teška situacija općenito u društvu i onda ono što je za poželjeti najprije zdravlja, puno zdravlja. Jako će nam biti teško u idućoj godini jer i novim zakonom o obrtu mi smo svrstani i mi kao malo udruženje ćemo se morati na sve načine